Dakle, kad te novinari opisuju, onda su to onako već nekako klasično lijepa, mlada, talentirana glumica. Kad bi ti sebe morala sad slušateljima Prvog radija opisati u tri riječi, koje bi to bile? Tri riječi samo. Sunčana, optimistična i uporna. Odlično. Pretpostavljam da je puno upornosti trebalo na tvom životnom putu kao glumice. Je li bilo teško doći do ovoga gdje si danas? Teško. Bilo je zahtjevno. Bilo je tu svega, ali ne bih rekla da je teško, jer kad ideš za nečim što zaista želiš i voliš i jednostavno ništa drugo te ne privlači, onda nije teško. Onda ništa nije teško. Onda sve možeš napraviti da postigneš nešto što želiš. Pa ja sam se počela baviti glumom još kao djevojčica u ZKM-u. Mislim, nisam još kao dijete mislila da će to biti moj poziv, ali sam to jako voljela. A kad sam došla u godine, tamo negdje punoljetnosti i shvatila da bi se tim zaista htjela baviti, onda su počele te poteškoće, jel? Jer nisam upisala akademiju. Pa gdje god bi se pojavila na castingu, to bi me recimo pratilo, jer nisam s akademije nego sam iz neke druge škole. Pa mi je bilo bitno da postignem status, da postanem član društva glumaca. Pa sam se borila s tim nekim vjetrenjačama, ali velim, ništa to nije toliko teško. Mislim, i sad dalje, ja ne mislim da sam ničim gotova, nego i dalje se borim, i dalje učim, i dalje rastem. I dalje napredujem i tako je to stalno. U glumi, u bilo kojoj umjetnosti, ja mislim i u svakom poslu. Znači, nažalost, još uvijek se povlači na nekim određenim pozicijama ono pitanje, nemaš taj papir koji kaže da si ti službeno to i to, pa onda se moraš malo truditi više nego kolege koji su završili akademiju. Ma ja uopće više, nekad bi odgovorila na to pitanje da, ali... Mislim da uopće ne želim više raditi nikakvu distinkciju između mene, između onih s akademije, između ovih iz ove škole ili onih... Naši i vaši. Da. Mislim da to uopće nema smisla. Bilo bi bolje da se svi držimo zajedno. U istom smo sosu nekako. I na akademiji, i van akademije, i unutar nekakvih amaterskih kazališta, i unutar nekih privatnih škola. Ima isto tako i genijalnih ljudi, i talentiranih ljudi, i vrijednih ljudi, i onih koji nisu takvi. Mislim, i sa akademije izađu neki ljudi koje na kraju izgubimo iz vida i nikad ne čujemo za njih. Tako da nije ni ta akademija... osiguranje da ćeš ti zaista biti uspješan i da ćeš raditi i živjeti kao glumac. Tako da mislim da je na kraju krajeva uvijek samo bitan taj trud. Jer talent je kao temelj, on je baza, ali bez truda i bez rada na sebi ne može se ostvariti neki uspjeh. Evo, sad smo te uhvatili. Tu negdje između proba trčiš vjerojatno od jutra do navečer. Naše slušateljice zanima kako u sve to još uspijevaš biti i uvijek tako besprijekorno izgledati bez šminke. To ćeš nam otkriti malo kasnije, ali kako izgleda otprilike tvoj prosječan dan? Jel postoji neki dan da je onako isti ili ti je svaki lud na svoj način? Pa meni je recimo to super u mom poslu što je konstantno neka promjena i stvarno ne možeš biti siguran da li ćeš sljedeći tjedan biti u ovom svom gradu ili ćeš možda biti negdje totalno deseto. Ja to volim, ja volim promjene i da je sve nešto živo. Ali u principu dan mi izgleda sve nekako vezano uz glumu, jer je to jednostavno moj način života postao. Tako da, ne znam, budim se ujutro. Najčešće je to problematično buđanje jer na večer jako kasno legnem. Pa onda jurim po kući, ne znam, tuširam se, spremam se, mučkam si smutije koje nosim sa sobom. To mi je hrana. Onda najčešće ujutro, ako nemam već od jutra snimanje ili nešto, imam svaki dan glumački trening u studiju Kubus. Potom imam ili probe za predstave ili idem na neko snimanje ili na sinkronizaciju crtića ili negdje već. I onda ako sam free na večer, na primjer, onda volim otići u kazalište, u kino, družim se sa prijateljima, sa kolegama. Šta si posljednje dobro pogledala da bi preporučila slušateljima?
U kazalištu? Da. Pa zadnje što sam gledala u kazalištu da mi se svidjelo je bilo u ITD-u predstava od Bobe Jelčića koja se zove Kao rukom odneseno. Mm-hmm. Eto, to je onako malo intimno kazalište. Ja volim to više nego neke velike spektakle. Da idu na monodramu Ja, tata i definitivno Shakespeare on exit, Cowboy i takve stvari. Odlično. Naši slušatelji su nam rekli da su te najviše zapazili u Ruži vjetrova, gdje si bila onako spletkarošica. Sad, kako je tebi sjela ta uloga, onako zločesta zapravo? Koje ti uloge više, recimo, onako pašu tvom karakteru? Aha, pa uopće ne gledam na taj način. Znači, smatram da glumac mora moći odglumiti svaki karakter, promijeniti svoj habitus, svoj način kretanja govora, mišljenja, razmišljenja, osjećanja i tako dalje. Tako da nema neke uloge za koju bi rekla joj, ja to ne mogu glumiti jer nije ko moj karakter. Što više, to je veći izazov. Više želiš raditi nešto što je drugačije od tebe, na taj način otkrivaš nešto, učiš nešto novo, istražuješ. Glumac je onako istraživač. A uloga od Jelene, ove zvečarke poznato kako se zvali, mi je sjela u trenutku kad sam pronašla nju, kad sam se mogla staviti u njenu kožu, kad sam išla pronaći šta je to u njoj, koji su njeni razlozi da je ona takva kakva jest, odnosno čini stvari koje čini, te zločeste stvari, zle stvari, jel? I onda kad sam unutar nje pronašla njene razloge, onda mi je to sjelo, jer neko ko je po nečem zao, ne misli za sebe da je zao. On ima opravdanje za sve. Tako da kad sam ja našla njene osjećaje, njene emocije, podlogu iz njene prošlosti i njene razloge, onda mi je to sjelo. Što više, baš sam se šalila tokom te dvije godine, kako nisam ja kao Carmen cijele dvije godine bila niti jednom niti ljuta, niti tužna, niti bijesna, niti ništa, jer je to sve za mene odradila Jelena. Ono, kroz Jelenu bi se ispucala na snimanju i onda bi ja bila ono najmilija na svijetu. Tako da, zabavno je glumiti takve uloge, pogotovo one koje ti nisu slične. Neko vrijeme si zbog toga bila u Splitu. Kako je bilo živjeti tamo? Je li stvarno fijaka nešto o čemu mi Zagrepčani pričamo da postoji ili to stvarno postoji tamo dolje u Dalmaciji? Pa fijaka stvarno postoji, ali bi možda rekla da je fijaka jača u nekim manjim mjestima. Split je ipak veliki grad. A u Splitu vlada zakon pomalo. Aha, je, lako ćemo. A meni je stvarno dolje u Splitu bilo prekrasno i zovem ga danas svojim drugim domom. A ti si naglasak pokupila, odlično. Morala sam ga savladat, tako je. Aj, Bože moj, uzeti uvo nakon određenog vremena. Odlično, odlično. Ne znam, meni je bilo prekrasno, pogotovo taj zrak i more, šta više želiš, možeš tražiti u životu. Ali baš taj pomalo koji čini sve nekako ležernijim i ugodnijim i s manje stresa. Tako da sam taj pomalo ponijela sa sobom i kad sam se vratila u Zagreb. Evo, 2.12. nas očekuje premijera filma Iza sna, kojim ćemo zapravo puno više pričati u ovim idućim mjesecima. Sve je to još nekako u povojima, mediji su tek sad krenuli pričati. No ono što svi naglašavaju da je to film kojeg svakako treba pogledati, da je to neka nova generacija hrvatskih filmova. Ja se isto moram složiti da je stvarno, trailer je fenomenalan, a vjerujem da to neće biti jedan od onih filmova na kojim na kraju spadne da je trailer bolji od samog mesa koje se nalazi u filmu. Kako je zapravo došlo do tvoje suradnje s ekipom filma Iza sna? Koliko nam možeš otkriti zapravo trenutno u ovoj fazi o tom filmu? Da, pa ovako, ko prvo, ja film još uvijek nisam pogledala, ja ću ga naime vidjeti tek na premijeri. Uh-huh. Ja volim isto gledati kad je sve gotovo, pa ću ja isto biti iznenađena. Do suradnje je došlo vrlo nekako spontano, u stvari producent filma Matija Jakšeković, s kojim sam se susrela u Društvu filmskih djelatnika, mene sam napitao, hej, jesi ti možda zainteresirana da radiš film? Za 0 kuna je, ali rade ga super ljudi i radimo ga iz ljubavi. Ja sam rekla, naravno, ja ću uvijek raditi nešto iz ljubavi.
i tako me povezao sa redateljem Igorom Filipovićem Filom. Ja sam se s njim našla, odnosno došla sam kao na audiciju, tu smo se upoznali i jako puno razgovarali. I kroz to je on nekako mene procjenjivao što mi je poslije otkrio. I ponudio mi je tu ulogu u filmu, u stvari ta jedna mala uloga ima praktički jednu scenu, ali i u toj jednoj sceni ta uloga ima dosta razrađen je lik. Tako da se meni svidjela ta uloga i svidjela mi se cijela priča filma u stvari. To što je drugačiji od onoga što većinom se radi u našoj kinematografiji. A i zaista zato što je ekipa koja je bila na filmu mi se svidjela i vidjela sam da je neka dobra energija i da svi zaista rade to sa nekim guštom, mm-hmm. bez obzira što je to sve za 0 kuna i svi su uložili i trud i vrijeme. Tako da, eto, glumila sam tu djevojku Dunju koja je talentirana pjevačica i glumica i želi se probiti u tom svijetu, ali ne sudjeluje u stvari u sistemu kakav jest, nego je ona djevojka koja voli vintage i retro i muziku i stil i društvo i načine, tako da se ne uklapa u današnje vrijeme, ali ipak je onako i odlučna i vesela i hrabra i dalje radi na svoj način. Eto. Preostaje nam samo da odemo u kino i da zapravo pogledamo cijeli film i pa morate, isto kao i ja još nisam gledala, tako da idemo svi skupa u kino, idemo vidjeti šta je to i kakav film može ispasti nakon samo 17 dana snimanja. I 0 kuna. Nula kuna, da, ali iz ljubavi. Odlično. Hvala ti puno. Evo, da te ne zadržavamo više, znam da juriš dalje. Vidimo se, ako ništa drugo, 2.12. na premijeri filma Iza sna. Da. Hvala tebi, Petra. Evo, pozdravljam tebe i sve slušatelje Prvog radija.